Završetak petog godišnjeg doba, doba maškara u Rijeci označavaju međunarodnim karnevalskom povorkom. Je li sve spremno za početak velikog događaja pod maskama, pitamo Odri Ribarović koja nas čeka među maskiranim sudionicima. Srdečan pozdrav iz Rijeke s velike završnice osebujnog riječkog karnevala. Upravo je krenula 33. međunarodna karnevalska povorka sa više od 10.000 sudionika, odnosno 110 grupa i 73 alegorijskih kola. Osim grupa iz mnogih dijelova Hrvatske, tu su i gosti iz inozemstva, 14 grupa iz Italije, Slovenije, Crne Gore, Srbije, Makedonije. Program je tradicionalno počeo s prvim riječkim mažoretkinjama koji su i sada u ovim trenucima iza nas, a završava također tradicionalno s halubajskim zbočarima, te dakako spaljivanjem puste na moru. Najmasovnija grupa sa čak 501 sudionikom je studentska grupa Kampus, koju predvodi naš Hrčak Hrki, službena maskota studentskih sveučilišnih igara koji će se u srpnju održati u Rijeci i Zagrebu. Hrki, zašto si baš Hrčak? Zato što sam veseo, radišan, volim trčati, zabavljati se i bitno mi je što sudjelujem, a ne sama pobjeda. Odakle su sve ljudi iz tvoje grupe, iz mnogih zemalja? Pa iz više od 10 različitih zemalja, iz Rusije, iz Portugala, iz Češke, iz Španjolske, iz Danske, a i najviše naravno nas Hrvata i sve ukupno nas je negdje oko 500. Dakle, bit će ludo i veselo. Dođite na Riječki karneval!